glavni uzrok toga. To sigurno nije mislio na mene, sigurno nije mislio na mene, imamo jedan korektan odnos. Ja ću reći da trebamo sad smiriti tenzije. Ja sam svjestan da mnogi nisu ni oduševljeni kako je došlo do ovakve koalicije. Napadi su vrlo intenzivni, čitam kolumne koji traže moj povratak odakle sam došao i slično. To niko ne osuđuje, to nitko ne osuđuje, udruge za ljudska prava i slično. Prema tome, trebamo svi se odgovorno ponašati, ali ne pristajem na dvostruka mjerila u javnom prostoru.